Google Analytics, odgovorni management, controlling, najnovije izmjene zakona, neke su od tema koje će polaznici programa osposobljavanja menadžera Puma proći u novim seminarima. Hrvatska udruga poslodavaca ovaj program provodi u Osijeku od 2004. godine. Suradnja s Osječko-baranjskom županijom nastavila se i današnjim potpisivanjem ugovora. Osječko-baranjska županija sufinancira iznos sa 80 polaznika koji će biti 30.000 kuna od strane Osječko-baranjske županije kroz ovaj ugovor. A do sada je Osječko-baranjska županija od 2005. godine je ukupno 575.000 kuna sufinancirala ovaj program. Ono što nam je vrlo važno kod ovog ugovora, to su povratne informacije polaznika, s obzirom da se nakon svakog seminara isti ocjenjuje. Ocjene su vrlo visoke, što nam je pokazatelj da je ovaj program vrlo važan za naše poduzetnike i upravo zbog toga Osječko-baranjska županija će dalje nastaviti provoditi ovakve aktivnosti. Polaznici su članovi HUP-a, te za njih besplatno pohađanje, ali i za najbolje studente Osječkog sveučilišta. Radimo specifične seminare kako Google Analytics, koji će biti 1.10. ili 28.10. će biti, kako proširiti svoje poslovanje u druge zemlje zahvaljujući Google alatima. Mislim, to su sve seminari koje zanimaju ove naše članovi, ili na primjer 5.11. će imati vezan za optimizaciju troškova u baš između proizvodnje i prometa u prijevozu, gdje će se cijela priča zaokružiti. Specifični seminari, specifične znanja koje nema na tržištu. Slažu se i poduzetnici. Formalno obrazovanje daje jedan dobar temelj, jednu bazu na kojoj se kasnije treba graditi. Međutim, definitivno nije dovoljno da se direktno sa fakulteta uskoči u nekakvu praksu i tu zatvaramo zapravo tu prazninu sa ovakvim programima. Promjene su stalno, mora se pratiti. Ako ne pratimo, znači, propise, zakone, propustiš nešto, pogreške se naprave, tako da stvarno nam ti seminari, znači to usavršavanje kroz Puma programe puno znači. Puma seminari održat će se u listopadu i studenom.